Rudari, jame, stara jama, ali i preostale dvije jame su prije nekih desetak minuta napustili jamske prostorije, izašli su vidno istrpljeni, što se moglo i vidjeti, ali oduševljeni jer su, kako kažu, uspjeli u toj borbi, u svojoj sindikalnoj borbi. Više od 30 sati proveli su ispod zemlje, štrajkujući glađu i tražeći svoja zarađena i stečena prava. Kako sam rekao, rudari su izašli bukvalno prije desetak minuta i za mojih leđa se može i vidjeti. Oni su u svojim prostorijama, takozvane ferleze, razgovaraju sa svojim sindikalnim predstavnicima, a kako sam uspio saznati, rudari čekaju i svog predsjednika Sinana Husića da im on lično kaže koji su zaključci današnjeg sastanka u vladi federacije. Ranije tokom dana u nekoliko navrata intervenisala je ekipa hitne pomoći Zeničkog doma zdravlja, a poslušajmo u nastavku o kakvim zdravstvenim tegobama je riječ kod onih rudara koji su morali ranije napustiti jamu. U službu hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Zenica, znači pregledane su 7 pacijenata, znači u toku jučerašnjeg dana 3, danas 4 pacijenta, znači svi pacijenti su van životne opasnosti, pregledani su ovdje, uključena je terapija, nakon terapije su pušteni na kućno liječenje, samo jedan pacijent proslijeđen u kantonalnu bolnicu Zenica na interni odjel. Ovome dodajemo još da je nakon naše posjete Zeničkom domu zdravlja još u jednom intervencijala ekipa hitne pomoći, kako smo saznali, tada nije bilo ozbiljnih zdravstvenih problema kod jednog komorata. Ono što je sada najvažnije jeste to da su svi rudari, njih 150, izašli ispod zemlje, izašli su na površinu i čekaju Sinana Husića da sa njim razgovaraju o tim današnjim zaključcima sastanka u vladi federacije, a svakako nakon toga će donijeti odluku šta i kud dalje. Isto tako, ranije je potvrđeno da će im biti isplaćen topli obrok za prošli mjesec, te da će do kraja današnjeg dana biti deblokirani računi rudnika u Zenici i Brezi. Rudari su vidno iscrpljeni, još uvijek su ovdje u krugu rudnika i neće ići odavlje dok ne dođe njihov predstavnik sindikalni i ne porazgovara sa njima, a svakako mi ćemo pratiti i daljnja dešavanja na rudniku Mrkog uglja Zenica i izvijestiti u našim narednim informativnim emisijama.